Velikim koracima Belišće se vraća na stare staze papirne slave. Za godinu i pol dana proizvodit će se 22.000 tona tkivnog papira godišnje, odnosno papira koji se koristi kao sirovina za proizvodnju toaletnog papira, maramice, ubrusa i drugih proizvoda. Biće to prva takva tvornica u Hrvatskoj. Zapošljavat će skupa s kooperantima 100 ljudi. Stroj za proizvodnju napravit će austrijska tvrtka Andritz, svjetski lider u tom području. Radili smo već sa 100 drugih tvrtki diljem svijeta. U tom smo poslu od 1995. godine. Nedavno smo otvorili i probnu tvornicu u Grazu gdje možemo raditi na poboljšanju kvalitete naših strojeva. Iako godišnje rade više ovakvih projekata, austrijski partneri kažu kako im je ovaj vrlo značajan, prije svega jer se nalazi praktički njima pred vratima, a ne kriju ni ambiciju daljnje suradnje, obzirom kako je ovo ipak prva tvornica tog tipa. Sada ostaje urediti prostor na kojemu će se nalaziti nova tvrtka Astrabel. I još imamo halu. Mi smo kupili, tu smo isto, evo moram se zahvaliti tvrtci Dia Smith, veliki su nam partneri bili u tome. Njima je ostala jedna hala u kojoj je nekad ranije bio jedan stroj za proizvodnju papira. To je onaj papirni stroj broj 1 koji je prije 10 godina prodan u Indiju, ali on nije proizvodio tisu papir nego ovu kartonsku ambalažu i ostala je hala u kojoj stanu dva ovakva stroja, kakva mi sada radimo. Obzirom kako je potrošnja tkivnog papira u Hrvatskoj 5 puta veća nego što će biti proizvodnja u Belišću, logično je već gledanje u još malo dalju budućnosti i s vremenom povećanje kapaciteta. Vrijednost tvornice je 17,5 milijuna eura, a samo ugovor za stroj vrijedan je 11 milijuna. Riječ je o svojevrsnom javno-privatnom ulaganju, dio inicijalnog ulaganja podnijeće Kombel, dio će se financirati kreditom, a dio su privatne investicije 4 ulagača s ciljem priključenja još dvojice. Jedan veliki proizvod kojeg stvarno Belišće želi, jer Belišće je grad papira. Bio je i u bivšoj Jugoslaviji, a svakako bit će sada u Hrvatskoj. I na ovim prostorima mislim da ćemo biti jedni od najjačih. U gradu kažu kako su 5 godina pripremali ovaj projekt, a nakon 20.000 km pređenih po Europi u najboljim takvim tvornicama, sigurni su kako su odabrali prave partnere. Evo sa moje strane i jako mi je...